kako je istaknuto na današnjoj preskonferenciji. Popijeli smo se. Ovo je majko draga što ovo meni treba. Lijevom nogom ćete stati tu. Koja je sad lijeva? A pokušat ću da se sjetim da ne gledam papir, a te ovaj mi više ne treba, nek stoji tu dok ja završim. Plava koje bi prouzrokovale ogromne štete. Misliš da to što si dobar nešto znači? Ne znači ti ništa. Svi idemo na isto mjesto. Grijehovi na sve strane. O, pa ti si se baš spremio. Moram da skontam, ne znam šta ću reći. Regulatorna komisija za energiju Federacije Bosne i Hercegovine. Stvorile su se i gužbe. Ne vidim sad, dosta je mirno. U operacijama i podršku. Neki od zadataka oružanih snaga Bosne i Hercegovine su učešće u operacijama kolektivne sigurnosti i